Došli u lekciju broj 1. Ovo je prva od 21 koje ćemo snimati dan za danom, da se malo pobliže upoznamo sa Bitcoinom, da vidimo šta je to, ko je to stvorio, zašto. Da se malo maknemo od senzacija, cijene, ono jedino što vidimo kroz medije i da malo uđemo dublje unutra da vidimo šta je to. Lekcija broj 1. Šta je Bitcoin? Jeste li znali da postoji oblik novca koji nijedna banka ili vlada ne može kontrolirati? Monetarni sustav koji igra po potpuno drugačijim pravilima. Stvoren je od Satoshi Nakamota, Bitcoin je decentralizirana mreža sa direktnim načinom plaćanja. To je jedna monetarna mreža koja omogućuje transakcije bez potrebe za povjerenjem i bez posrednika, u novcu koji čuva vrijednost i povećava kupovnu moć kroz vrijeme. Njegova ograničena količina i neprobojna sigurnost donose mu sve veću vrijednost kroz godine. Što znači decentraliziran? Pa to znači da niti jedan pojedinačni entitet, vlada, banka ili korporacija nikoga ne može kontrolirati. Umjesto toga, sigurnost i pravila Bitcoina osigurava dobrovoljna globalna mreža korisnika. On je direktan, peer-to-peer ili od osobe do osobe, bez posrednika. Baš kao što nekome daješ gotovinu, Bitcoin šalješ izravno drugoj osobi, bilo gdje u svijetu, bez potrebe za povjerenjem. Ne moraš vjerovati posredniku da potvrdi transakciju. Umjesto toga, Bitcoinov protokol osigurava da su transakcije valjane. On je nezaustavljiv. Nitko ne može zabraniti korištenje Bitcoina. Za razliku od tradicionalnih financija, nijedna banka ne može zamrznuti tvoja sredstva ili ti uskratiti pristup. Čuvar je vrijednosti. Sa fiksnom ponudom od 21 milijun kovanica, Bitcoin je dizajniran da zaštiti tvoju kupovnu moć od inflacije, što u praksi znači da ti povećava kupovnu moć kroz godine. S obzirom da cijene padaju u Bitcoinu, a rastu u državnim fiat valutama, poput eura ili dolara. No Bitcoin nije samo još jedan oblik novca. To je prvi istinski neovisan i bezgranični monetarni sustav koji se ne može korumpirati. Desetljećima su briljantni umovi pokušavali stvoriti digitalnu valutu oslobođenu kontrole ili cenzure, ali svaki pokušaj je propao. Zašto, pitamo se? Pa zato jer je digitalni novac imao jednu kobnu manu, povjerenje. Prije Bitcoina svaka internetska transakcija zahtijevala je banku, vladu ili neku treću stranu kako bi se osiguralo da novac ne bude kopiran ili dvostruko potrošen. A bez pouzdane vlasti digitalni novac jednostavno nije mogao funkcionirati. To jest sve do Bitcoina. Prvi put u povijesti Bitcoin je riješio problem digitalnog povjerenja i omogućio ljudima da šalju novac online bez posrednika. A kako, pitate se? Pa zato je razriješio jedan od najtežih izazova u računalnoj znanosti. Problem bizantskih generala. Što je to i zašto je to bio nedostajući dio? To je tema za 4. dan. Ali prvo vratimo se natrag i istražimo malo. Tko je misteriozni Satoshi? Što je Bitcoinov bijeli papir? Vidimo se sutra.